Općina Klana uspješno je privela kraju pola milijuna kuna vrijedan projekt Čuvajmo zdravlje, koji je kroz niz projektnih aktivnosti mještane Klane informirao između ostalog o raku debelog crijeva i dijabetesu. Prvi dio se provodio tijekom srpnja, od 22. do 25. srpnja, kada su bile aktivnosti više usmjerene baš na samu prevenciju zdravlja, znači vježbanjem do zdravlja. Cijeli je projekt bio odlično posjećen te je održano niz edukativnih predavanja, kulturno-zabavnih događanja i radionica na kojima su sudjelovali brojni poznati hrvatski kulinarski majstori i kondicijski treneri. Tomislav Špiček, zatim Mate Janković, Luka Dančulović, od trenera tu su bile Asja Petersen, zatim Mario Mlinarić, Teja i Aleksandar Miketa. Znači, zaista ljudi koji su majstori u svom zanatu. U drugom dijelu programa liječnici su održali brojna predavanja na razne teme. Sprječavanje karcinoma debelog crijeva, dijabetesa, onkoloških bolesti poput karcinoma pluća. Zatim isto tako imali smo i predavanja, budući je ta nesretna pandemija sve prisutna, pa smo imali i utjecaj pandemije, znači i na psihičko mentalno zdravlje. Mještani su također mogli sudjelovati u javnozdravstvenoj akciji i izmjeriti tlak i šećer u krvi te indeks tjelesne mase. Moj bio jedan prvi zapravo ovakav projekt u općini Klana. Smatramo da su ljudi to jako dobro prihvatili. Odaziv je bio odličan, naročito kad je pitanje hrane i tako nekih stvari. Možda morali smo manje na vježbanju, ali s obzirom da su bila dosta poznata imena, ljudi su to objeručke prihvatili. Općina Klana će i dalje pratiti sve programe koji će njezinim mještanima omogućiti nadstandard te nastaviti aplicirati na europske natječaje za bespovratna sredstva.